Vizoroka Vlazislave, hvala vam lijepo što ste nam došli na gostujuće predavanje i održali jedno ugodno predavanje, dakle, o razvoju novog proizvoda. Ovo nam je sve bilo u sklopu inovacija i razvoja novog proizvoda, pa zapravo možete li nam malo reći, dakle, kako ste vi ušli, došli do ideje, ušli cijeli razvoj proizvoda, proizvodnju i kako ste zapravo skupili kontakte i probili se na tržište? Pa evo, zapravo krenete vrlo jednostavno, mora zapravo sve biti bazično, krenete od osobne nekakve potrebe, rješavate znači nekakve, tražite nekakve rješenje za svoje ovaj, dnevne probleme i jednostavno Begizmo se rodio iz potrebe da nađem rješenje kako jednostavnije, praktičnije, skladnije nositi svoje svakodnevne stvari koje zapravo nosimo jel, okolo u tom nekakvom 21. stoljeću, oko tih, sve povezano oko tih nekih gadgeta i to. I onda sam zapravo u suradnji sa suprugom, angažirali smo naše dizajnerice i zapravo pokrenuo taj jedan cijeli proces razvoja proizvoda. Dobro, evo, znači Begizmo nam je jedna, ajmo reći tako, pametna, gotovo smart torba. Možete malo pokazati i reći ovoga kako ste ovoga to dizajnirali i zapravo kako je išao tekao ovoga razvoj samog proizvoda. Pa možem. Mi smo u principu krenuli smo od osnovnog problema. Ja ću malo to pokazati, da zapravo muškarac može nositi tablet kao osnovni dio i dva smartfona, evo tu se nalaze ovim džepovima. Tableti su danas, iako su sve manji, i dalje dosta veliki uređaj za nošenje na tijelu i mi smo zapravo htjeli naći rješenje koje bi omogućilo da se nosi praktično, da je moguće imati u nekakvom slim fit obliku, znači da možete nositi direktno uz tijelo, na vanjsku stranu odjeće ili možda ispod sakoa, znači u različitim navikama nošenja. I to su bili osnovni zadaci koje smo se postavili. Evo i to smo, ja mislim, uspjeli. Da. A onda na kraju ispalo da jednostavno torbu kad obučem ujutro idem na posao, ni te zapravo ne treba ni skidati cijeli dan, jer mogu voziti auto s njom, mogu sjediti, recimo sjedili smo to na predavanju, cijelo vrijeme sam imao torbu na sebi. A cijelo vrijeme mi je, znači, mobitel imao poziciju gdje je, on je u ovom džepu u kojem ja znam gdje se on nalazi, znači nemam potrebe, znači smanjio sam mogućnost za zaboravljanje stvari, ljudi obično ostaje novčanik ili mobitel negdje, znači ono, stvorili smo to jedno moje mjesto i to meni ispod ruke, zapravo na vrlo praktičnom mjestu, bez potrebe da to skidam, kao standardnu torbu koju bi obično negdje objesili oko nekakve stolice ili nešto. Tako da. Odlično, evo, hvala vam lijepa na gostujućem predavanju i želim vam svu sreću u daljem napretku na tržištu.